jedna od najintegriranijih zajednica u Republici Hrvatskoj je svakako ona bošnjačka. To svjedoči i njezino sudjelovanje u Domovinskom ratu, kada je čak 25.000 Bošnjaka branilo Republiku Hrvatsku. Njih 1.100 dalo svoje živote, a nekoliko hiljada ostalo invalidima. O tome najbolje svjedoči i knjiga Sjećanje Bošnjaka na Domovinski rat, koja će ove godine izaći u izdanju Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine i Grada Zagreba. Dok sam pisao uvodnik te knjige, osjetio sam veliku odgovornost prema tim ljudima kako ne bi pali u zaborav i kako ne bi bili izloženi nepravde. Zbog svega navedenog, zalažem se da branitelji Bošnjaci u Republici Hrvatskoj imaju bolji status, ali ne samo materijalni, već da društvo prizna kolika je bila njihova uloga u stvaranju Republike Hrvatske kao samostalne i suverene države.